Vlada je donijela program potpore sektoru peradarstva vrijedan 5 milijuna kuna, te program potpore za primarne proizvođače u stočarstvu vrijedan nešto manje od 32 milijuna kuna, izvijestili su iz Ministarstva poljoprivrede, pojašnjavajući kako je riječ o nastavku programa donesenih krajem prošle godine. Tada je za peradarstvo osigurano 20, a za stočarstvo 171 milijun kuna, no sva sredstva nisu potrožena, neki peradari i stočare nisu uspjeli ostvariti potpore, te im se najnovijim vladinim odlukama ta mogućnost ponovno otvara, navode iz Ministarstva poljoprivrede. I peradari i stočari su, kažu, gotovo dvije godine bili suočeni s brojnim poteškoćama u poslovanju uslijed potpune obustave i usporavanja gospodarskih aktivnosti, kao što su nemogućnost plasiranja svježeg mesa, peradi ili jaja na tržište, a što je dovelo do smanjene prodaje vrijednosti proizvoda, povećanih troškova skladištenja i prijevoza te povećane prodaje jaja za prehrambenu industriju umjesto za turizam, ugostiteljstvo i krajnje potrošače. Uslijed usporavanja gospodarskih aktivnosti uzrokovanih pandemijom, odnosno uslijed pada potražnje svih stočarskih proizvoda, te s tim u vezi pada cijena stočarskih proizvoda i stočari su suočeni s dugotrajnim poslovnim poteškoćama, ističu iz Ministarstva poljoprivrede.